Šibenskom gradskom muzeju izložba Pogled u oporuku Fausta Vrančića. U Šibenskom gradskom muzeju Pogled u oporuku Fausta Vrančića. Originalni primjerak oporuke i ostali vrijedni dokumenti izlažu se u povodu 4 stoljeća od smrti znamenitog Šibenčanina svjetskog glasa, velikog izumitelja i humanista. Rezultat je to istraživačkog rada autorice izložbe ostvaren u suradnji s Riječkim državnim arhivom. Znameniti Šibenčanin, građanin Europe, oporuku je sastavio 12. lipnja 1615. U 64. godini, sluteći skori kraj. 5 listova većim je dijelom pisano rukom neimenovanog notara, ali i Vrančićevom. Ključan je to povijesni dokument, svjedočanstvo tog vremena. Njome je Vrančić želio zaštititi obiteljsku baštinu, ali i pomoći rodnom gradu. On u oporuku uključuje određene klauzule kojima u slučaju da se njegovi nasljednici pokažu nevaljanima u bilo kojem obliku, svu svoju imovinu ostavlja svom rodnom gradu Šibeniku i Šibenskoj biskupiji. Vrančićeva oporuka javnost je postala dostupna 2010. Nju, ali i 8 kutija dokumenata Riječkom državnom arhivu donirali su Faustovi nasljednici, obitelj Draganić-Vrančić. Oporuka je posve autentičan dokument i jedini originalni primjerak. Postoje naime i 2 prijepisa. Ja sam zapravo dokazala autentičnost Faustove oporuke tako da sam usporedila njezin rukopis sa rukopisom vlastoručne posvete Fausta Vrančića koji je on ispisao na vlastitom primjerku Ostroške Biblije, jednog iznimnog bibliofilskog rariteta. Uz oporuku pred znatiželjnicima još niz značajnih spisa, kako za povijest Vrančića kao dijela starog šibenskog patricijata, tako i za povijest Šibenika. Ovo što smo mi preuzeli u Državni arhiv u Rijeci, to je najveća zbirka i o Faustu Vrančiću, a dakako i cijeloj obitelji Vrančić. To je danas najvrijedniji obiteljski fond u Državnom arhivu u Rijeci. Izložba je ovo koja donosi uvid u nedovoljno poznat privatni život Fausta Vrančića, velikog izumitelja i humanista, a može se razgledati do 13. kolovoza.